Započeo je advent u Portanovi i to na jedan potpuno drugačiji način od svih do sada. Portanova je udružila snage s trgovinama i posjetiteljima i pomaže dječjem SOS selu Ladimirevci. Kao što mnogi već znaju, SOS dječje selo društveno je iznimno važna organizacija koja za zadaću ima vratiti ravnotežu u živote napuštene, osiromašene te duhovno i tjelesno traumatizirane djece. Pomažu djeci i mladima u potrebi koji iz različitih razloga više nemaju mogućnosti živjeti sa svojim obiteljima, kao i djeci i mladima kojima prijeti gubitak roditeljske skrbi. Kako bi Boru Portanovi i njihovi blagdani bili što radosniji, pobrinuli su se između ostalih i Poleo Sport, Sardonyx, Shubidu, Skechers, Springfield, T-Centar, Teddy, Tom Taylor, Triumph. A sve do 24. prosinca to možete učiniti i vi. Dođite u trgovački centar Portanova kod infopulta i prvo uzmite jedan ukras za Bor. Nakon toga ispunite jednu od skromnih dječjih želja. Vaš novčanik one neće isprazniti, ali dječja srca hoće ispuniti. Riječ je o proizvodima za osobnu higijenu, kao što su šamponi za kosu, gelovi za tuširanje zubne paste, sredstvima za čišćenje, sapunima, sredstvima za čišćenje, deterđentima za rublje, toaletnom papiru ili pak školskom priboru, tehničkim olovkama, vodenim bojicama, geometrijskom priboru, temperama. I na kraju, dar ostavite na za to predviđeno mjesto, a kuglicu objesite na Bor. Jer dobra su djela ukras ovih blagdana. Ho, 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 čujte i počujte. Ove godine Portoš se prerušio u djeda Božićnjaka glavom i bradom. Svakoga dana, sve do 23. prosinca, od 17 do 19 sati, druži se s dječicom, fotografira i šuška bombončićima. Vrijeme blagdana znamo svi, vrijeme je darivanja u Portanovi. A to su najbolje osjetili oni koji su u Portanovu ovoga vikenda došli obaviti obiteljski blagdanski shopping. Neke od njih Portoš je potapšao po ramenu, taman kada su posegnuli za novčanikom. A to znači samo jedno. Ne brinite, Portoš plaća umjesto vas. Poklon bonove pripremili su Argentum, Dona, Forica, Jordis, Lakija Casino, Chicks, Simple, Sanos i Top Shop. Jeste znali da inače Portoš ima ovakav običaj iznenaditi i častiti shoppingom? Nisam stvarno znala i evo, iznenađena jako. Nezahvalne žene snimati na pola friziranja, ali vjerujem da vama nije problem s obzirom na ovo iznenađenje. Da, puno ste me iznenadili i puno hvala. Znate li da inače Portoš časti ovako nasumično po Portanovi? Pa znam da postoji, ali nikad mi se nije dogodilo, tako da, ono, to kao mit kad ga ne vidiš. Jeste iznenađen? Pa iskreno jesam, znači isplatilo se doći u ovu gužvu, ali kao uvijek, znači, nađemo što nam treba, tako da ovo je još poticaj da i dalje krenemo po trgovinama. Pa je, došla sam sad iz Vukovara u Portanovu. Ništa, onda ćemo nešto izabrati. Hvala. Oduševljeni smo. Jeste znali da Portoš inače časti? Pa ne, nismo bili upoznati s time. Prošli tjedan imali ste priliku sudjelovati u bogatom Facebook nagradnom natječaju Portanove, blagdanski nagradni natječaj za nju. Dame su bile u prilici osvojiti poklon paket proizvoda i usluga u vrijednosti čak 1700 kuna koji će ih savršeno pripremiti za nadolazeće blagdane. Od ponedjeljka pratite društvene mreže Portanove jer starta novi nagradni natječaj, blagdanski nagradni natječaj za njega. Ovoga puta u igri je poklon paket proizvoda koji uključuju Jordis poklon bon u vrijednosti 400 kuna, Simple frizerski salon poklon bon u vrijednosti 200 kuna i poklon bon u vrijednosti 300 kuna za igru u Lakija Casino. Sretno momci! I na kraju još obavijest o radnome vremenu za nadolazeće blagdane. Do 23. prosinca Interspar radi od 9 do 22 sata. 24. prosinca trgovine u Portanovi rade do 17 sati, a Hrvatska pošta i drugi kat rade po prilagođenom radnom vremenu. 25. i 26. prosinca trgovine u Portanovi ne rade, a drugi kat radi po prilagođenom radnom vremenu, o čemu detalje možete pronaći na www.portanova.hr.